Domovinski pokret održao je protekle subote točno u 11.59 na Carinskom gatu u Puli prezentaciju izbornih lista za Županijsku skupštinu Istarske županije te za Gradsko vijeće grada Pule. Planove ove mlade stranke koja prvi put izlazi na lokalne izbore pojasnila je predsjednica podružnice Domovinskog pokreta u Županijskoj skupštini Romina Ališić Crnokrak. I nudimo drugčiju opciju, novu opciju u Istri. Znači da se odmaknemo od nekakve šablone koja je već, ja mislim, dugo ustrajala ovdje. Zbog čega ste se odlučili za ovu prezentaciju baš ovdje na Carinskom gatu, na Rivi? Zato što vidimo tu, znači, arenu, Uljanik, sve ono na čemu se treba raditi u Istarskoj županiji. Domovinski pokret u Istri će se kandidirati u dvije jedinice lokalne samouprave, u Puli i Poreču. Nositelj liste Domovinskog pokreta za Gradsko vijeće grada Pule bit će Robert Budišin. Naša glavna poruka je i bavit ćemo se javnom nabavom u gradskoj upravi. Znači, to je, znamo svi da je javna nabava i po evropskim institucijama, po njihovim izjavama, leglo korupcije i klijentelizma i u Puli, i u Istri, i u Hrvatskoj. Tako da ćemo se baviti prvenstveno time, zbog čega? Zbog toga što taj novac koji se troši netransparentno, želimo da se transparentno potroši i podijeli onda drugim potrebitim ljudima, školama, vrtićima i kako to sve ići. Budišin je biračima poručio da se ne boje glasati za Domovinski pokret jer je došlo vrijeme da se iskorijeni korupcija, a o sebi je rekao: pa ja sam privatni poduzetnik već preko 20 godina, inače računovođa, ujedno sam i privatni iznajmljivač 8 godina, ponosni učesnik Domovinskog rata i bivši volonter naše poznate udruge za humanitarne udruge. Na listi Domovinskog pokreta za Gradsko vijeće grada Pule su između ostalog pravnici, učitelji i odvjetnici, napomenuje Budišin, a tijekom konferencije za medije napomenuto je kako Domovinski pokret na predstojećim izborima u Istri neće imati svoje kandidate za župane i gradonačelnike.